Pa onaj, mislim da je šef već odgovorio na to pitanje. Imali smo sličnu situaciju, ja mislim, protiv Slobode iz Tuzle. Kad su došli ovdje, svi su već unaprijed upisali tri boda, vidjeli ste kako je Sloboda došla motivisana. Ne vjerujem da će sutra Zvijezda izaći tek da odigra utakmicu. Reda radi. Igrači su slačionici, svjesni su da svaka utakmica na ovom stadionu mora da se igra maksimalno ozbiljno, srčano i da na ovom terenu, mislim, kogod da dolazi iz Premier lige, ne treba se nada nečem ozbiljnijem. Ali samo uz dobar pristup nas sami igrača i cijele ekipe i stručnog štaba možemo doći do pozitivnog rezultata. Svaku utakmicu, tako i ovu protiv Zvijezde. Pa ja ne znam koliko sjećaš ti, moja prva izjava kad sam došao u Želju, dole u Antaliji, sam rekao da nešto mene opisuje, to je ta srčanost i borbenost. Na neki način, s tim pokušavam nadomjest neke svoje neke druge rezultate. Naravno, ove ovacije sa sjevera i sa cijelog stadiona dosta znače i naravno da su to ovacije koje te tjeraju da iz treninga u trening, utakmicu daješ još više za ovaj klub, jer ovaj klub je za sve nas prava ljubav možda. Da je povratak u željezničar? Naravno, apsolutno, apsolutno. Mislim, dolazak u Želju ne može biti pogrešna odluka. Ne znam za koga je dolazak u željezničar pogrešna odluka. Ja sam bio vani 10 godina i sve to stoji, ali povratak u Želju je nešto uvijek posebno. Ja se uvijek nadao dolasku na Grbavicu ponovo. Nikad nisam debitovao oficijalno do prošle sezone. Tako da je meni željezničar uvijek, sjećam se poslije rata da me otac prvo doveo na Grbavicu, pa onda smo išli u Zološke vrtove, ove druge zanimacije.